U hotelu Prezident održan je okrugli stol u organizaciji Your Job programa naziva Prilike za nezaposlene mlade osobe. Među izlagačima bila je Nikolina Rajić, voditeljica podružnice službe za zapošljavanje u Čapljini, koja je kazala kakve su brojke nezaposlenih osoba od 18 do 30 godina na području Čapljine. Prezentirala sam podatke o nezaposlenosti od 18 do 30 godina, što je najveća, ajmo reći, problematika naše cijele branše. To su osobe bez radnog iskustva, većinom su bez radnog iskustva, koje se pronalaze, ajmo reći, u životu pod navodnim znacima. Tu brojku, nažalost, čine osobe koje su i bez škole, odnosno NK radnici, i većinu toga broja čine osobe koje su KV radnici, odnosno osobe sa 3 godine srednje stručne spreme. Najmanju problematiku, a što ja vidim u medijima, što predstavlja od najveću problematiku, su osobe sa visokom stručnom spremom i višom stručnom spremom. One čine najmanji broj te brojke. Ta brojka je trenutno na našoj evidenciji zaključno sa 31.1. 818. O izazovima mladih prilikom pronalaska prvog zaposlenja i o iskustvu i suradnje s Your Job projektom govorio je Martin Ivanković, voditelj udruge Bročanska udruga mladih Brum, koji je prilikom svog izlaganja istaknuo važnost volontiranja i dodatnih obuka prilikom zapošljavanja, te kazao kako je jedan od većih problema pasivnost mladih. Kada su u pitanju poslodavci koji su putem projekta Your Job zaposlili pripravnika, Milenko Ivanković iz kompanije Imeco, ujedno i voditelj obuke u ovom projektu, izrazio je svoje zadovoljstvo s suradnjom s Your Job projektom i pripravnikom koji je bio kod njih pola godine. Među izlagačima bila je Ivana Medić, koja je uz pomoć ovog projekta pronašla posao i odustala od odlaska u inozemstvo. Govoreći o svom iskustvu, između ostalog je kazala: Bila sam praktikant ispred Your Joba pola godine, znači završila sam fakultet 2019. godine i baš u doba pandemije i svega toga bila sam u potrazi za svojim prvim zaposlenjem. Naravno, kroz to vrijeme traženja posla nekako sam se najviše usmjerila prema digitalnog marketingu, to je nešto što me zanima, to je nešto čime se želim baviti u budućnosti. Išla sam na dodatne edukacije, uglavnom nisam gubila vrijeme, uređivala sam svoj CV da bi bio malo bolji budućim poslodavcima, bila sam na dosta intervjua, uvijek bi ušla bi u neki drugi, treći krug i stalno bi bila u istom začaranom krugu. I evo, da skratim, na tečaju digitalnog marketinga obratila sam se Zrinki Karlović ispred Your Joba, koja mi je dala savjet. Ja sam baš bila htjela ići u inozemstvo, negdje drugo podražiti svoj prvi posao, i ona mi se javila, porazgovarali smo, uputila me u sve to. I rekla sam zašto ne, zašto da još to ne napravim, i dala mi je savjet da pošaljem kao CV poslodavcima gdje želim raditi, i poslala sam na 2 mjesta. Oba mjesta su agencije digitalnog marketinga i naravno bili su zainteresirani, tako da u godinu i pol traženja posla i svega toga nikako pronaći pravi put i na kraju dobijete 2 puta i ne znate u koju smjeru želite ići. Išla sam na razgovor i svidjele su mi se obe agencije, odlučila sam se za Web Studio Mostar, marketinška agencija. Znači, bila sam stvarno prezadovoljna razgovorom poslodavcem i ostalo, i bila sam pola godine, i kada je ugovor istekao ponudio mi je da ostanem raditi kod njega. Ostala sam tu i trenutno radim. Koje su buduće aktivnosti ovog projekta, kazao nam je Miroslav Valenta, voditelj projekta Your Job za Bosnu i Hercegovinu. Ovu prvu fazu trenutno privodimo kraju. Mi se nadamo, mi znamo, to jeste nakon povratne informacije na strani naših korisnika mladih, da je metodologija i način rada koji smo uspostavili u prvoj fazi, da je vrlo dobar, da je veliki broj mladih vrlo pozitivno, da im način rada odgovara, stoga se nadamo da ćemo u narednoj fazi nastaviti istom metodologijom. Ono što nam jeste želja jeste da u narednom periodu pored Mostara i Čapljine pokušamo otvoriti savjetovalište još jedno, eventualno dodatno 2 mjesta. Bio je ovo Miroslav Valenta, voditelj projekta Your Job u BiH, koji je pozvao mlade koji su u potrazi za poslom da se jave u Your Job savjetovalište u Čapljini.